može. Samo hrabro. Par upravo je završen redovni koalicijski sastanak. Ovdje je u prostorijama Vlade Republike Hrvatske, na kojem sastanku nas je predsjednik Vlade upoznao sa najnovijim aktivnostima Vlade i vezano za borbu protiv pandemije COVID-19, po aktivnostima na obnovi Banovine. Zatim smo govorili o radu Sabora u ovom tjednu, dogovor oko rasprava u Hrvatskom saboru, očekuje nas u petak glasovanje. Dakle, bila je jedna podobita sjednica vladajuće koalicije, u kojemu smo radili dali punu podršku svim aktivnostima Vlade na provedbi vladinog programa i posebnih mjera koje se odnose i na suzbijanje pandemije, a i na provedbi aktivnosti oko sanacije stradalog područja na Banovini. Pa mi smo raspravljali o, kao što sam rekao, provedbi aktivnosti na suzbijanju pandemije. Predsjednik Vlade dao informaciju o svojim aktivnostima Vlade, njega osobno. Stožera je nazvičan i potpredsjednik Božinović, pa smo čuli i o aktivnostima stožera. I u dijelu koji se odnosi na provedbu cijepljenja u Hrvatskoj. Upoznati smo sa činjenicom da će ovakvim intenzitetom cijepljenja do kraja lipnja biti cijepljeno oko 55% hrvatske populacije starije od 18 godina. Da smo zadovoljni intenzitetom kako i na koji način će u Hrvatsku dolaziti potrebno cijepivo. I upravo, koliko imam informacije, u tijeku sastanak ministra Beroša sa ravnateljem Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i ravnateljima Županijskih zavoda za javno zdravstvo, gdje se dogovara sama tehnička provedba cijepljenja. U tom smislu, jasno, dali smo punu podršku predsjedniku Vlade na aktivnostima u političkom dijelu rješavanja i osiguravanja potrebnih doza cijepljenja do kraja. A što se tiče rasprave, prije svega, date podrška ministru Berošu da nastavi sa aktivnostima, da se uspostavi na vrlo visokoj razini sama tehnička provedba cijepljenja u Hrvatskoj s jedne strane, a s druge strane čekati ćemo i vidjeti ćemo taj prijedlog ukoliko ga oporba pripremi, pa ćemo onda jasno moći dati konkretnije odgovore na takav prijedlog o pitanju odgovornosti ministra Beroša.